Evo, konačno u Kolašinu i dugo očekivani snijeg, tako da od danas može da se skija. Snijeg je kasnio, sutra počinje škola, ali za prave ljubitelje zimskih sportova ipak će biti malo vremena za uživanje. Tako će i Brano Vlahović iz Podgorice umjesto iskorištenog odmora za skijanje imati vikende. Nadam se da će sad biti februar i mart lijepi i da će biti dosta snijega. Ovdje je fino, staze su ovdje dobre, uređene. Trenutno je ovo najbolje skijalište u Crnoj Gori. Iz ski centra Kolašin će pokušati to i da opravdaju, pa ukoliko vrijeme i ne bude išlo na ruku, tu su topovi za vještačko pravljenje snijega. Posle duže pauze u mjesecu januaru, posle 19 neradnih dana, evo konačno danas smo počeli ponovo sa radom. Zahvaljujući snijegu koji je padao prethodna tri dana na našem skijalištu i zahvaljujući sistemu za vještačko osnježavanje koji je određene dijelove staza pokrio tamo gdje je još uvijek snijega prirodnog nedostajalo. Evo danas, od danas smo u prilici da ponovo svim našim gostima ponudimo fenomenalno skijanje. A da su ih snježne staze itekako obradovale, potvrdili su i turisti. Jedva sam čekao danas. I'm from Albania. Ja sam iz Albanije, sjajno je, ovdje sam prvi put i veoma mi se sviđa. Možda ću doći u februaru opet. Oh, yeah, like very much. Ja sam u hotel Bianca i ostaću još do 29. januara. A škola? Preskočit ću dva dana. Iz turističke organizacije su ipak svjesni da početak sezone na kraju januara ne obećava mnogo. Nažalost, zbog ovog hendikepa ne možemo pričati o tome da će sezona biti bolja, uspješnija, da ćemo imati veći broj gostiju nego što smo imali prethodne godine. Iskren da budem, mi smo i prošle godine imali jedan veliki hendikep, imali smo nedostatak električne energije u samom vrhuncu sezone tokom januara mjeseca, tako da ni prošla turistička sezona nije bila, da kažem, toliko uspješna. Ova već je sad izvjesno, s obzirom da smo propuštili skoro cijeli januar mjesec, da ne može biti uspješna. Ali da bi bila što manje neuspješna, ljubiteljima snijega nude se i povoljnosti. Sve koji se odluče za bijeg na snijeg u Kolašin, od sljedećeg vikenda očekuju i niže cijene. Akcenat će biti na vikend turama, osmisli jedan kvalitetan boravak svih naših turista uz adekvatnu animaciju, kao što sam rekao, besplatne prevoze. Tako da ukoliko ste kao Brano zaljubljenik u skijanje, nikad nije kasno da uživate u svom hobiju. Ovo do kraja sezone što ugrabimo, ugrabimo.